Ako imate cijelu povijest ispunjavanja, imao sam svojih grešaka, mislim da je čak i većina imate tu i formulacija koje vam se učine zašto radite izmjenu, pa ima tu nekoliko formulacija gdje lako kliznete, ali ništa, dakle, što bi bilo niti sumnjivo, niti dovodilo u nekakvo pitanje, porijeklo, način stjecanja i tako dalje i tako dalje. Imao sam vam recimo evo jednu situaciju, možda da vam opišem, ali sad uzimamo vrijeme, nećete vi to moći prenijeti. Dakle, dio imovine koju ste stekli nasljedstvom i u toj godini navodite da ste stekli nasljedstvom, ja sam iduću godinu kad smo prodali tu imovinu rekao da je to nasljedstvo, međutim, ispalo je da sam trebao to nasljedstvo jednom počet voditi kao svotu na računu. Tako da ima tih caka koji su baš detalji, mislim da zamaramo javnost, ali evo, otprilike je to ono što moram reći. A to je puno važnije da kažem, jer sam imao to iskustvo, vrlo često nama koji smo u oporbi, koji ne raspolažemo silnim novcima kao neki, pa i tako, tako reći, utjecajem kroz medije, odvjetništva i sve drugo, je to povjerenstvo bilo zadnja linija obrane. Sam sam ga koristio nekoliko puta kad sam se našao pod hajkom optužbi za ovo i za ono, gdje me zapravo nalaz tog povjerenstva koje je radilo objektivno na neki način opravdalo i spasilo da ne da nema kaznene prekršajne odgovornosti, nego čak ni moralne. Sjetite se one priče o kupovini zemljišta moga oca gdje treba ići obilaznica. To je recimo slučaj gdje je povjerenstvo jasno izašlo i reklo da su gluposti, da stvari koje su se događale dvije druge dok ja nisam ni bio u politici, a radnja se događa 10 godina ili 15 iza, da ne mogu za to biti odgovoran ni po jednoj osnovi. Međutim, i mediji i naravno oponenti politički koriste takve lažne informacije da bi vas difamirali, da bi prikazali zapravo da mi svi imamo dividendu od milijun kuna i da otprilike od milijuna eura i da lapamo gdje god stignemo. Nismo svi isti i na kraju krajeva mislim da to govori naša povijest, barem od kako se